Premijeru, puno ste investirali u to da izgradite imidž uspješnog i uglađenog europejca. No meni se čini da upravo vašim ponašanjem i krivim shvaćanjem što je vaša uloga u zastupanju Hrvatske u Europskoj uniji i Europskom vijeću, stvarate animozitet kod hrvatskih građana i otuđujete ih od procesa u okviru Europske unije i to ne kod desničara i suverenista nego kod onog dijela biračkog tkiva i građana koji su zapravo pobornici europskog jedinstva. Naime, čemu izvješće sa godinu dana zakašnjenja, gdje ste bili, s kim ste šetali, pili kave, s kim ste se izljubili, uštipnuli? Vi biste trebali biti most, vi biste trebali osluškivati što hrvatski građani žele, što Hrvatski sabor govori putem svojih klubova i zastupnika, vi biste se u nekim pitanjima trebali dogovoriti i sukreirati neke vanjskopolitičke stavove sa predsjednikom države. Poraz kojeg ste doživjeli vezano za glasanje o Ukrajini, vaš osobni poraz, vašeg krivog shvaćanja politike, države, vrijednosti koje ste vi izigrali zbog privatnih interesa. Hvala. Izvolite, molim vas. Izvolite odgovor. Hvala lijepa poštovana zastupnice Orešković. Kako godine idu tako su vaši nastupi sve gori, sve slabiji, sve manje argumentirani i sve više apsurdni, ali to je nažalost tako, to je vaš stil. Ne znam temeljem čega vi izvodite zaključke da ono što mi radimo, a to je da Hrvatsku integriramo u samu srž Europske unije, dovodi do nerazumijevanja među hrvatskim građanima. Ne znam, možda vi ne čujete dobro što govorimo, ne pročitate dobro izvješća, pa ovo je godišnje izvješće nakon godinu dana, nekoliko puta sam bio tu u saboru po ovim periodičnim izvješćima, da nema moje dobre volje toga nema niti čak predviđenog zakonom. Dakle, ovo što ja radim upravo iz razloga kojeg vi očito ne čujete i ne razumijete. Ne znam, HDZ je na 31% u 7. godini mandata, jako proeuropski orijentiran, čini dobro za Hrvatsku i za hrvatsko gospodarstvo. Od nas građani imaju koristi, od vas pitanje. Imamo povredu Poslovnika, kolegica Orešković. To je ova anketa koja vama odgovara. Ta je mislila da ćete vi pobijediti na izborima. Molim vas, predsjedniče Vlade. Izvolite, zastupnica Orešković. Molim vas. Izvolite. Povreda Poslovnika 238, vrijeđanje zastupnika. Ali premijeru, država Hrvatska niste vi. Nije uvijek ja i samo ja i niko drugi doli mene. To je ono što vi radite. U nekim pitanjima po Ustavu s nekim dijelite ovlasti, svidjelo se to vama ili ne, a to ne činite. Dakle, nije problem premijeru u meni, problem je u onome što vi ne želite prihvatiti, zato vi doživljavate poraz. Pustite mene, ne trebate se bojati jedne zastupnice koja možda s vremenom nešto malo lošije govori. Za sebe se pobrinite. Hvala vam lijepa, dobivate opomenu kolegice Orešković, to je bila nekakav pokušaj replike i imate sada